Majka Božja od kamenitih vrata. U davno doba, dok Zagreb kao grad još nije ni postojao, između Save i Medvednice bila su smještena dva odvojena grada. Gradec, današnji Gornji grad, i Kaptol. U to vrijeme većina kuća je bila izgrađena od drva i zato su se veliki požari često događali i širili vrlo brzo i bilo je gotovo nemoguće ugasiti ih. Jedne noći na Gradecu, u krčmi na Dvercima, buknuo je požar. Razorni se požar proširio i opustošio sve od Dverci do kamenitih vrata, a onda se iznenada prestao širiti. Dok su stanovnici Gradeca s dubokom boli u dušama stajali na zgarištu, niz lica su im se slijevale suze. Među njima je bila i mlada djevojka Manda. Stanovnici Gradeca krenuli su prekapati po zgarištima svojih kuća u nadi da će pronaći nešto od svojih stvari. Najednom tešku tišinu prekinu krik. Bio je to krik u kojem je bilo i čuđenja i strahu poštovanja i zanosa. Iz praha i pepela digoše neoštećenu sliku Majke Božje. Ljudi stadoše zbunjeni i krene šapat od usta do usta. Jedan čovjek glasno primijeti: Bože, okvir slike je izgorio, a slika ostala cijela. Drugi doda: Oganj je posjetio lik Bogorodice, poklonio mu se i ugasnuo. Manda zaključi: Sve je izgorilo. Sve, samo Majka Božja ostaje u gradu našemu. Čudotvorna Majka Božja. Tada svi okupljeni građani kleknuše pod svodovima stare kule na kamenitim vratima. U mraku su drhtale svijeće u njihovim rukama. Lijepa djevojka Manda uzme sliku Majke Božje i prisloni je o zid stare kule te klikne zanosno: Majko Božja od kamenitih vrata, ostani u ovoj kuli s nama na sve vjekove i dolazit će k tebi hrvatske duše da prime utjehu jadu svome, potporu nadama svojim, zaštitu od pogibelji od zlotvora svojih. I tebe slavit će grad naš rođeni, dragi, dok u njemu bude roda hrvatskoga. Majka Božja od kamenitih vrata tako je postala zaštitnicom Gradeca, a nedugo nakon tog čudesnog događaja ujedini se Gradec s Kaptolom u obrani od požara. Kamenita vrata s vremenom su postala omiljeno mjesto molitve i hodočašća za stanovnike Gradeca i okolice. Stotinja godina kasnije, s ujedinjenjem Gradeca, Kaptola i Vlaške Vesi, nastao je jedan grad.
Manda je dolazila na Zdenac na današnjem trgu Bana Jelačića zagrabiti vode. Jedan je vitez tamo prolazio i zamoli Mandu. Mando, dušo, zagrabi mi vode. Tako su Zagreb i Manduševac dobili ime. U međuvremenu ljudi su se nastavili moliti Majci Božjoj u Kamenitim vratima. Mnogi su zahvalni vjernici za uslišane molitve tu postavili ploče sa zahvalama Majci Božjoj. I dan danas, nakon stoljeća štovanja Majke Božje, mnogi dolaze zapaliti svijeću i moliti se Majci Božjoj od Kamenitih vrata. Slika Majke Božje prikazuje Gospu kao vladaricu sa žezlom u lijevoj ruci, dok desnom pridržava malog Isusa, a on u lijevoj ruci drži mali globus. Zagrebački nadbiskup, kardinal Franjo Kuharić, proglasio je 31. svibnja 1991. Majku Božju od Kamenitih vrata zaštitnicom grada Zagreba. Ujedno je i dan grada Zagreba.